Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Imbolc, najraniji šapat u proljeću. Autor Rajf Esmerović. Imbolc ili svječnica, koji se obilježava sa 1. na 2. februar, paganski je festival početka kraja zime. Običaj je da se tako na polju, u dvorištu zapali vatra, a na svakom prozoru postave zapaljene svijeće kako bi se sreći signalizirao put do kuće. Vjeruje se da otjerati prosjaka na Imbolc znači riskirati da otjeraš i uvrijediš prerušenu ili oslabljenu boginju. Stara tradicija kaže ugosti prosjaka u svom domu na Imbolc, ponudi mu svoju najbolju stolicu, serviraj najbolje meso, daj najtoplije deke i ako ostane do ostare, bit ćeš mnogo nagrađen. Prema drevnom kalendaru Imbolc se dešava na polovini zime, a njegovo ime znači u trbuhu, mada se negdje naziva Oimelc, što se prevodi kao ovčije mlijeko, jer u to vrijeme obično ovce donose jagnjadi na svijet. Drevni Kelti su slavili početak proljeća upravo na Imbolc, pošto je primjetno da se svjetlost vraća, a ispod snijega se osjeti tiho komešanje. Ovo je također vrijeme kada sok u korijenu počinje da raste. Je poetski kazano, najraniji šapat o proljeću koji se sada čuje dok boginja njeguje svog mladog sina, pa samim time simbolizira njenom poravak nakon porođaja. Dani polako postaju sve duži i ta joj svjetlost daje snagu oporavka. Bog je mlad, već sada požudan dječak, ali čija se rastuća moć osjeti tek onda kada dani postanu duži od noći. Toplina oplođuje zemlju, boginju, uzrokujući klijanje i nicanje sjemena. I tako nastaju najraniji počeci proljeća. Doba godine povezano s početkom rasta, Imbolc je startni period za mnogo toga. Na ovaj praznik sadimo sjeme naših nada i snova za nadolazeće ljetne mjesece. U vremenu dok svjedočimo promjeni, a dnevna svjetlo se zadržava svakog dana sve više na vedrom nebu, ljudi u duši osjete iskru optimizma i topline. Tada san u proljeću više nije tako udaljen, a sama pomisao na osunčane dane i zelenu livadu prepunu cvijeća tjera hladne duhove zime. Vrijeme je za čišćenje. Jedna od najboljih strana ovog praznika jeste da on označava period ritualnog čišćenja koji traje tokom cijelog mjeseca februara. Naime, sada je najidealnije vrijeme u godini za praktikovanje oslobađanja, kako svog doma, tako i tijela od negativnih energija, loših vibracija i uticaja. Oslobađanje se odvija na dva nivoa, onom fizičkom poput čišćenja i pranja podova, namještaja i tijela, te spiritualnom, odnosno kroz kađenje, odabranim mirisima. Na ovaj način podižete energiju u prostoru i činite je protočnom. Za takvo nešto treba vam suha kadulja, tamjan i nekoliko listova lovora. Kadulju možete koristiti tako da je bacite na nekoliko žeravica u metalnoj posudi i čim pusti svoj dim s njom proći kroz sve prostorije u stanu ili kući. Odlučite li se za tamjan, onda obavezno dodajte nekoliko suhih listova lovora kako ne bi bilo dileme šta se želi postići kađenjem. Naime, tamjanom se prizivaju duhovi u magijskim ritualima, ali kada se zapali zajedno s lovorom, tada odbija nevidljive entitete svojim mirisom. Svijeća
svijeće za boginju. U ovoj prazničnoj noći zapalite što više bijelih svijeća i molite se boginje za svoje zdravlje, prosperitet te uspjeh planova i želja. Nemojte zaboraviti da upravo ta svjetlost njoj daje snagu i omogućava što brži oporavak, a za uzvrat boginja će vam darovati ono što od nje tražite. Svijeće postavite pored ulaznih vrata i na prozore. Ritual za dobro raspoloženje. Ukoliko pronađete zimsko cvijeće zvano visibaba, onda možete na Imbolc izvesti jedan stari ritual iz bosanske magijske tradicije. S buketićem visibabe 3 puta okružite oko svoje glave gledajući u pravcu istoka i recite: Drimovac drijema, ja ne drijemam. Drimovac tužan je, a ja veseo. Isti postupak možete uraditi ostalim članovima familije. Učinite li tako, obezbijedit ćete im vitalnost i dobru energiju tokom cijele godine. Buketić koji ste koristili za opisani ritual vratite nazad u prirodu ili ostavite u šumu. Za kraj treba reći da se za djecu rođenu na Imbolc kažu da su prava djeca proljeća i uvijek će biti korak ispred svih ostalih. Autor Rajfe Smerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.